Vukovarski odbor HDZ-a podržao Plenkovića za predsjednika stranke. S druge strane, predsjedništvo će navodno zatražiti od lokalnih organizacija da prestanu javno iskazivati potpore potencijalnim kandidatima kako bi se svima omogućila fer utakmica. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio učenike osnovnih i srednjih škola, državne prvake iz raznih natjecanja. U Vukovaru nastavljene aktivnosti u okviru europskog projekta usmjerenog na traženje zajedničkih rješenja za probleme prirodnih klizišta. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Iako je Hrvatski parlament donio odluku da se raspušta 15. srpnja, znači dotada bi Sabor i saborski zastupnici trebali raditi, Sabor ipak nije nastavio sa radom. Nastavak sjednice sazvaće se jedino ako se za to ukaže stvarna potreba, naglasio je predsjednik Sabora Željko Reiner. Više donosimo u pregledu važnijih vijesti dana. Predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner rekao je kako ne namjerava sazivati nastavak saborske sjednice do raspuštanja 15. srpnja. Zahtjev MOST-a da to učini kako bi se izmijenio zakon o financiranju političkih aktivnosti i izborne promidžbe nazvao je dvoličnim. Poziv koji je uputio MOST da bi sabor trebao raditi sljedeća 2,5 tjedna je zapravo isključivo predizborna aktivnost te stranke, rekao je Reiner u saboru. Podsjetio je kako je konačni prijedlog izmjena tog zakona MOST u saborsku proceduru uputio tek jučer, te upitao zašto to nisu napravili ranije. Predali su ga i odmah obavijestili medije da bi dobili malo. Svodi se na to da se nešto malo umanji financiranje političkim strankama. Ne radi se o nikakvom ključnom zakonu, a sjednica će se sazivati ako bude postojala stvarna potreba, kazao je Reiner. Na stranačkoj koordinaciji HSP-a dr. Ante Starčević izabran je pregovarački tim Starčevićanaca koji će sa strankama, udrugama i istaknutim pojedincima sličnog ili istog političkog svjetonazora voditi razgovore oko načina izlaska HSP-a Ante Starčević na predstojeće izbore. Šef peteročlanog tima je Pero Ćorić. Stranka je u intenzivnim pripremama za predstojeće izbore. Svakodnevno se razgovara s manjim partnerima kako bi se priključili projektu Pravaški kišobran. S HDZ-om se sastaju 4. srpnja u Zagrebu, a odluku će Starčevićanci donijeti na sjednici glavnog stana u Iloku 9. srpnja. Prema riječima ministra unutarnjih poslova tehničke vlade Republike Hrvatske Vlahe Orepića, zbog nereda na utakmici Hrvatske i Češke u Francuskoj, u Hrvatskoj je privedeno i kazneno prijavljeno 13 osoba, dok je 10 osoba uhićeno. 3 osobe još uvijek su nedostupne, a svi su s područja Splitsko-dalmatinske, Šibensko-kninske, Dubrovačko-neretvanske, Osječko-baranjske i Istarske županije. Orepić je potvrdio kako MUP ima informaciju da se radi i o jednom vrhunskom sportašu, no dodao je u javnost se još ne izlazi s konkretnim imenima jer se činjenice moraju utvrditi do kraja. Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice grada Vukovara na sjednici je donio jednoglasnu odluku u kojoj zauzima stav da podržava Andreja Plenkovića kao kandidata za predsjednika HDZ-a. Uvjereni smo da je Plenković najbolji izbor za predsjednika stranke kao i za premijera na predstojećim parlamentarnim izborima, stoji u priopćenju Vukovarskog HDZ-a. Koliko će se još stranačkih organizacija oglasiti u smislu davanja potpore Plenkoviću ostaje vidjeti, jer neslužbeno se može čuti kako je predsjedništvo HDZ-a odlučilo svim lokalnim HDZ-ovim organizacijama poslati naputak da prestanu javno iskazivati potporu potencijalnim kandidatima za predsjednika HDZ-a. Svim se kandidatima želi omogućiti fer utakmica, a u HDZ-u podsjećaju kako još nitko nije službeni kandidat dok 6. srpnja ne preda najmanje 5000 potpisa. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio je učenike i mentore osnovnih i srednjih škola Vukovarsko-srijemske županije koji su osvojili prvo mjesto na državnim natjecanjima i smotrama u minuloj školskoj godini. Tom prilikom župan je čestitao učenicima i njihovim mentorima te im dao podršku za njihov daljnji rad uz želju za daljnjim uspjesima na budućim državnim natjecanjima. Srećko Kajić, učenik 3. razreda gimnazije Matija Antuna Reljkovića iz Vinkovaca, za državno natjecanje iz geografije dugo se pripremao. Naporan trud se isplatio i Srećko je postao državni prvak. Pa, zanima me od malih nogu, ne mogu to baš objasniti, ali sam zanima i pokušam biti što bolje.
Dodatnu težinu Srećkovom uspjehu daje i činjenica što je na ovogodišnje natjecanje došao obraniti prošlogodišnji naslov državnog prvaka. Po svemu sudeći, činilo bi se da Srećko ima mnogo razloga za slavlje. No njegova sreća se ne može poistovjetiti s njegovim imenom. Vrlo mlad osjetio je hrvatsku realnost, nelogičnost i nepravdu. I po svim svojim rezultatima trebao ići na geografsku olimpijadu koja se ove godine održava u Pekingu. Međutim, evo, napravljena je jedna velika nepravda da učenik koji uopće nije niti jednom bio državni prvak ide, a Srećko je kao dvostruki državni prvak postao njegova rezerva. Kako si ti doživio ovu nepravdu? Što ne odlaziš? Pa, prebolio sam brzo zato što, mislim, kakve stvari se događaju i svjestan sam toga, no i dalje ostaje kočina, zato što mislim da sam bolji od dečka koji je prošao dalje. Pokazao je Srećko i na natjecanju da je bolji od ostalih, no po svemu sudeći Peking neće vidjeti. Odgovore su tražili. Brane svojeg kandidata, ali nepravda je velika. Mislim, po rezultatima bi Srećko trebao ići. Apsolutno, trebao bi ići, ali eto. Dakle, dvostruki državni prvak ne ide, on je proglašen čak rezervom, kasnije nije ni rezerva. A učenik ide koji je osvojio drugo i treće mjesto. Žalbu na ovu učinjenu nepravdu obećao je podnijeti i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić, no potporu i pomoć neće pružiti samo Srećku i njegovom mentoru, nego i svim učenicima i mentorima osnovnih i srednjih škola Vukovarsko-srijemske županije koji su osvojili prvo mjesto na državnim natjecanjima. Nije možemo pomoći da oni, bilo kroz instrumente, bilo kroz potpore, bilo kroz putovanja na natjecanja, ćemo pomoći da oni nastave aktivno raditi i dalje u svoje prva mjesta. Mnogo mladih genijalaca našlo se tako na jednom mjestu, no osim samog uspjeha na natjecanju, donijelo je učenje nekim učenicima i mnogo više. Drita Duraj, državna pobjednica iz islamskog vjeronauka, taj predmet je počela slušati tek ove godine. Pa ovo mi je stvarno pomoglo da otkrijem nešto novo i da naučim nešto novo. Župan je organizirao ovo druženje kako bi odao priznanje učenicima, ali i doznao probleme s kojima se susreću. Njih 11, ja bih rekao, velikana učenika. Želja nam je da pomognemo koliko možemo, da se poboljšaju uvjeti rada, da oni sutra nastave svoje školovanje kvalitetnije i bolje i da se nekada vrate i da pomognu našem kraju i svojim radnim mjestima, svojim znanjem koji su stekli kroz školovanje. Organizirano druženje se pokazalo i tekako korisno. Ulaganje u školstvo je neophodno. Sredstva uložena u tom smjeru samo su ulogu svjetli u budućnost cijele Hrvatske, zaključeno je. U Vukovarsko-srijemskoj županiji djeluje 50 lovačkih društava s više od 2000 lovaca. Lovci na raspolaganju imaju čak 50 lovišta, ali i financijska sredstva, i to županijska, državna i europska. Na radnome sastanku predstavnici Upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvoj razgovarali su s lovcima Vukovarsko-srijemske županije na temu mogućnosti kandidiranja za bespovratna sredstva iz svih trenutačnih programa koja su im na raspolaganju. U posljednje vrijeme Vukovarsko-srijemska županija posebnu pozornost pridaje lovcima. Ne zbog krivolova, jer u našoj županiji ga gotovo i nema, već zbog financijskog unapređenja lovaca i lovstva. Kako povući sredstva iz čak tri javna izvora, bila je glavna tema okupljenih predstavnika lovačkih društava i Upravnog odjela poljoprivrede, šumarstva i ruralnog razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Jedno su županijski novci koji se dodjeljuju temeljem programa. Stvarno da županijska skupština imenovala povjerenstvo, program je donijet, pred nama je raspisati natječaj, evo sad naputite ljude kako kandidirati. Dakle, ukupna cifra je 500.000 kuna za sve one koji se kandidiraju, pa ćemo ići u odabir. Ovaj nedavno predstavljeni projekt sadrži 9 točaka kojima su definirana prava lovačkih udruga, mogućnosti kandidiranja na projekte, ali i obveza lovačkih društava s područja županije. Natječaj u kojemu lovci na raspolaganju imaju pola milijuna kuna bit će raspisan idući mjesec, a kandidirati se mogu projekti vezani za lovi divljač, ali i za primjerice legalizaciju lovačkih objekata. Kriteriji prijave kažu neće biti zahtjevni. Za unapređenje lovstva u smislu zaštite bespovratnim sredstvima pomaže i država. Druga sredstva su sredstva iz državnog proračuna koja su namijenjena opet lovačkim društvima, ali ponajviše za zaštitu šteta od divljači.
vjerujem da će tu biti dobrih rezultata, zato što smo i nedavno slušali o problemima koji imaju lovci u Strošincima zbog granice miniranosti onog područja, ono bivše minirano područja koje nije iskorišteno, pa imaju dosta velike štete na poljoprivrednim površinama. I Europska unija pomaže lovcima i to sredstvima iz programa ruralnog razvoja 2014-2020. To je posljednja od tri mjere koja također nudi bespovratna sredstva. Osim lovačkih društava, mjera 8 iz programa ruralnog razvoja nudi mogućnost uključenja i lokalne zajednice. Neka cifra od 37.000 eura se može ostvariti u tome što je ipak vrlo ozbiljno za lovačka društva koja, budemo reći, ipak skromno žive, a brojni članovi sakupljaju i imaju dobre aktivnosti. Iz županije pozivaju sva lovačka društva da se jave na navedene natječaje jer novca za njih ima. Ovo je jedinstvena prilika za predaju dokumentacije i dobivanje bespovratnih sredstava. U Vukovaru su promotivnom konferencijom nastavljene aktivnosti u okviru europskog projekta Recall, usmjerenog na traženje zajedničkih rješenja za problem prirodnih klizišta. Uz Vukovarsko-srijemsku županiju partneri na projektu su Mađarsko sveučilište, regija Zapadna Makedonija u Grčkoj i Geološki institut Slovenije, dok je nositelj projekta talijanska pokrajina Vicenza. Projekt koji financira Europska unija u okviru programa Civilna zaštita vrijedan je 500.000 eura, od čega je 85.000 eura predviđeno za hrvatskog partnera, odnosno Vukovarsko-srijemsku županiju. Nakon uvodne konferencije održane u veljači u Vukovaru su nastavljene aktivnosti projekta Recall zajedno protiv klizišta. Na promotivnoj konferenciji otvorenoj za širu javnost predstavljene su održane i planirane aktivnosti projekta te rezultati koje partneri projekta očekuju nakon njegove provedbe. Podsjetimo, Vukovarsko-srijemska županija uključila se zbog klizišta koje se nalazi pokraj Vukovarske gimnazije. Popuštanje temelja, slijeganje, zarušeni podrumi, vlaga, pukotine, neki su od već vidljivih problema na zgradi gimnazije. Gdje je u pitanju rizično područje, znači ispitivanje rizika od određenih turbulencija koje bi se mogle dešavati na ovome prostoru, i u tome dijelu smo mi zajedno sa svojim partnerima, onda kažemo partnerima još četiri države koje su sudjeluju u ovome, evo došli do toga da krećemo sa konkretnim aktivnostima. Partneri Vukovarsko-srijemske županije su Mađarsko sveučilište u Debrecenu, regija Zapadna Makedonija u Grčkoj i Geološki institut Slovenije, dok je nositelj projekta talijanska pokrajina Vicenza. Svaka zemlja definirala je svoju lokaciju gdje postoje klizišta, a rješenja nastoje tražiti zajednički kroz aktivnosti projekta koje primjerice uključuju treninge razvijene za lokalne vlasti civilne zaštite i odabrane grupe građana, sastanke projektnog tima svih zemalja članica te izvođenje manjih strukturnih intervencija u pilot područjima. Jako velika vrijednost upravo tome što se taj problem napokon prepoznao i što je projekt na jednoj europskoj razini prepoznat kao posebna vrijednost suradnje lokalne zajednice, volontera i znači jedinica lokalne samouprave, i tako da svi zajedno zapravo rade na samim projektnim aktivnostima koje su sada, možemo reći, u nekom vrhuncu. Projekt je krenuo 2015. godine, a budući da do sad nije bio uspostavljen sustav pomoći lokalnim vlastima u korištenju dostupnih sredstava za smanjenje rizika i posljedica od klizišta, cilj mu je podići svijest građana, ali i stvoriti preduvjete za daljnje rješavanje problema klizišta. Da se to uvede jedan sustav koji bi trebao biti održiv i koji bi kasnije pomogao svim dionicima koji se bave s tom problematikom, da se uspješno takve teme dalje rješavaju. Konkretni radovi na klizištu Vukovaru vrijedni 17.000 eura očekuju se uskoro u srpnju. Stručno mjerenje izvodit će Građevinski fakultet iz Osijeka. To bi trebalo trajati do samog kraja projekta, gdje ćemo s pomoći tih mjerenja dobiti više saznanja o samom stanju, znači klizišta, okolnog tla, tako da ćemo imati pravu analizu i znati što bi trebali raditi kasnije. Osim i sigurnosnih razloga, projekt je za Vukovarsko-srijemsku županiju važan i kao još jedno iskustvo u uspješnoj provedbi projekata financiranih iz Europske unije. Cilj nam je da što više projekata u našoj županiji se pokrene i da mi kao županija sudjelujemo u njima, jer ipak u tome dijelu najviše iskustva imamo preko i naše agencije HNAST, a isto tako da je lokalnu razinu povežemo sa županijom. Projekt Recall financira Europska unija u okviru programa Civilna zaštita, vrijedan je 500.000 eura, od čega je 85.000 eura predviđeno za hrvatskog partnera, odnosno Vukovarsko-srijemsku županiju. Članovi Udruge tjelesnih invalida TOMS iz Trogira, koji su se s gradom Vukovarom povezali zahvaljujući humanitarnim akcijama koje su organizirali, u gradu na Dunavu boravili su i danas. I to ponovno zahvaljujući humanitarnoj akciji u kojoj su im se ovoga puta pridružili i članovi Mlade vukovarske zadruge Vinara.
Vinskom cestom do humanosti i dobrote. Zanimljiv je naziv humanitarne akcije koju već 16 godina provodi Trogirska udruga tjelesnih invalida TOMS. Riječ je o akciji prodaje vina na Trogirskoj rivi u srcu ljetne sezone. To je pala ideja da bi osobe s invaliditetom mogu nešto napraviti, da možemo ponuditi turističkoj zajednici grada Trogira i grada Trogiru, da smo i mi možemo nešto organizirati. Ne samo što je humano, nego stvarno je to večer, stvarno velika fešta. A sva sredstva prikupljena od prodaje vina odlaze za pomoć potrebitima, kao i u dosadašnjim akcijama. Gdje smo u prosjeku radili prilagodbu kupatila, sobe, znači opremili komplet sve prilaza u kuću, pogotovo na ruralnom sredini gdje nema vode, hidrofone, tako da smo komplet sve opremali. A sad zadnjih par godina, pošto imamo poludnevni boravak za djecu sa teškoćama u razvoju, više koristimo ta sredstva za djecu koje su potrebitije u ovoj situaciji. U ovu vinsko-humanitarnu priču ove godine uključili su se po prvi puta i članovi Mlade zadruge vukovarskih vinara, i to dakako s vinima. Udruzi TOMS donirali su 112 butelja. U ovu akciju smo se uključili sa ciljem da pomognemo u ovoj humanitarnoj akciji i vrlo nam je drago da naši proizvodi, odnosno vina, mogu sudjelovati u humanitarnoj akciji i pomoći invalidima. Iz grada Vukovara ističu da će ova akcija još više produbiti trogirsko-vukovarsko prijateljstvo. Udruga TOMS je prisutna na području grada Vukovara već 10 godina, gdje su putem različitih akcija prikupili gotovo pola milijuna kuna koje su preusmjerili u financiranje asistenata u nastavi. I ovoga puta prikupljene donacije zasigurno će razveseliti mnoge. Vukovarska vina turistima i domaćim posjetiteljima na Trogirskoj će rivi biti predstavljena i prodavana 29. srpnja. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.